beber tarde seco. To je mjela Boga, gdje ti daš ovo posljednji hvala, uspon tu sam, 5 minuta, mjela ti još djela. Pa na ovome je nastao vjetar. Te poče me što ovo zuje, ja gledam, kao on se skupio, dođe mili brate, kako mi onaj, no se obdrži otvorene, otvorene usti, kako se približavam, kad mi tako sve jače onaj pišti. Toga mi ko zna koliko on brzo ofaziva, no ja sam kako sam mogo, što se reći što mene tiče onaj, najbezbjednije, a najbliže mu prišao, što je moglo biti maksimalno bezbjedno, samo si svaki naravni korak ovaj, da bi on skočio ko nikad ne znaš, to je koliko on ofazivan brz, koliko je ljud. Sada ona tura brza hoda, ako šta rekao, tu sam 5 minuta, mjelo ih još dijela. Živo sam ljudi ovom sad hladovinom, ovom stranom, fantazija. Idemo se vratiti malo do zaklona ovaj. Hajmo, Batuljak.